Olga Dabović-Rac, dugogodišnja djelatnica Istarskog zavoda za javno zdravstvo, primila je u Zagrebu medalju Mirko Relac za razvoj sportske rekreacije. Nagrada je veseli, ali daje poticaj i obvezu za daljnji rad. Doktorica Dabović-Rac istaknula je kako u školama imamo premalo sati tjelesnog i dala neke od ideja kako mlade potaknuti na promjenu životnih navika. Protekli tjedan je na svečanoj skupštini Hrvatskog saveza sportske rekreacije Sport za sve povodom Dana sportske rekreacije Hrvatske u Domu sportova u Zagrebu dodijeljena godišnja nagrada medalja Mirko Relac doktorici Olgi Dabović-Rac iz Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije. Za ovo značajno priznanje kandidirana je od strane Upravnog odbora Saveza sportske rekreacije Istarske županije Sport za sve. Kao što ste rekli, jako puno meni osobno, jako me veseli, ali naime to je i priznanje našoj ustanovi, našem Zavodu za javno zdravstvo, čiji sam ja član tima. Vi znate da Zavod dugo godina provodi brojne preventivne programe, programe vezane uz promicanje i tjelesne aktivnosti, i pravilne prehrane i općenito zdravog načina života i mogu vam zaista reći da mi ovo priznanje je jako iznenadilo, ugodno iznenadilo, jer znači da netko prati vaš rad, da vas je netko i prepoznao i vrednovao i to me posebno veseli. Nagradu je Dabović-Rac u ruke uručio predsjednik Saveza Vladimir Findak, koji je posebno pohvalio manifestaciju Hoditi i zdravi biti, koja se u 7 gradova u Istri provodi već 6 godina. Ovo priznanje doktorici Dabović-Rac i Zavodu motivacija je, ali i obveza za daljnji timski i multidisciplinarni rad na promicanju tjelesne aktivnosti i zdravog načina života u cilju poboljšanja i očuvanja zdravlja stanovnika Istarske županije. Tako su iz Zavoda posebno ponosni na Erasmus projekt Zdravstvena pismenost za neovisan život, koji je nastao u suradnji s Medicinskom školom Pula. U sklopu projekta nastao je i priručnik Svaki dan se rekreiraj, zdravi život biraj, kako bi motivirali adolescente da promijene životne navike. Dabović-Rac dala je ideju da se u školama uvede 10-minutni školski fitness prije početka nastave, predvođen naravno stručnjacima. Dodala je Dabović-Rac kako u školama općenito ima premalo sati tjelesnog, ali navela i primjer kako da se sami rekreiramo. Umjesto da telefoniramo prijateljima, prošetajmo do njih, družimo se više. Mislim da smo se u ovoj globalizaciji, znate, malo i odrodili od prirode i od sebe samih i od druženja i svega. Zato to treba naglašavati, jer u ovoj globalizaciji koja, rekla bi, pomalo radi i protiv zdravlja, i mi preventivci imamo osjećaj da se cijelo vrijeme borimo sa vjetrenjačama. Svaki slobodni trenutak treba iskoristiti za hodanje, plivanje, trčanje. Životna energija će tada postati veća, osjećati ćemo se bolje i sretnije. Zaključila je tako Dabović-Rac. A više o ovoj temi donosimo u petak u 21 sat u emisiji HINFO.